U psihijatrijskoj bolnici Sveti Ivan u Jankomiru održana je redovita edukacija za zaposlenike Hrvatske lutrije o prevenciji nastanka problema vezanih uz prekomjerno igranje igara na sreću. Za društveno odgovornog priređivača igara na sreću kao što je Hrvatska lutrija, edukacija je zapravo temelj provođenja standarda koji posjedujemo i od izuzetne važnosti da svi naši zaposlenici posjeduju znanja o neželjenim posljedicama igara na sreću, što znači pojavi problema s prekomjernim igranjem. Cilj je osposobiti zaposlenike da prepoznaju znakove prekomjerne igre, informiraju igrače o važnosti prevencije, te ako se pojave štetne posljedice, igrače usmjere na institucije koje pružaju stručnu pomoć. Važno je da bolje razumiju pozadinu problema ponašanja ljudi s kojima su u svakodnevnoj interakciji. To znači kada neko kocka sa sve većim iznosima, kada se mora zaduživati ili oslanjati na druge da bi financirao kockanje, kada izgubio kontrolu ili bezuspješno sam pokušava prestati ili smanjiti kockanje, kada se vraća drugi dan da bi vratio izgubljenu, zanemaruje obiteljske, ne znam, studijske obveze. Osim na pojedincu, dio odgovornosti je i na priređivaču igara na sreću. Hrvatska lutrija posvećuje veliku pažnju i prevalenciji, znači mehanizmima koji će spriječiti da do problema dođe, ali jednako tako i sanaciji, odnosno liječenju, ako se pojavi problem s prekomjernim igranjem. Hrvatska lutrija je članica europskih i svjetskih lutrijskih organizacija, te u svom poslovanju primjenjuje standarde društveno odgovornog priređivanja igara na sreću, a brigom o svojim igračima i zaposlenicima želi pridonijeti poboljšanju kvalitete života. Igra je zabava, igrajte smjerom.